Dobar dan i dobrodošli u Mirelicu Pričalicu. Svi vi što ste nas jučer pratili, jučer proveli uz program Libertas televizije i uz Mirelicu Pričalicu, znate da smo jučer čitali priču o kompetitivnom Karlu, jednom jakom natjecateljskom duhu, ali koji je nažalost krao i koristio se raznim prevarama da bi došao do medalja. Onda je došao poziv od Britanskog olimpijskog saveza koji su tražili upravo njega da ga ih predstavlja na olimpijskim igrama u šprintu na 100 metara. A inače, Karlo je jako nizak i zbog toga je on smatrao eto da je njemu ta što je niži od drugih, da mu je to velika mana, iako nije, i onda on zbog toga se trudio biti najbolji u svemu. E sad, pošto je pričica duža, mi smo za danas ostavili drugi dio priče, da vidimo je li se na kraju natjecao, je li se koristio prevarama, ili je možda pak pobijedio ili sudjelovao, a da je to bilo na onaj pošten način. Gabi, hoćemo li krenuti da vidimo šta se dogodilo? Da, baš me zanima, jer on je razmišljao da bi mogao postaviti utege na ovim trčačima, gačicama. Yes. Pa me baš zanima što će napraviti. E pa da znaš, i mene baš zanima što će se dogoditi. Ajmo vidjeti, može? Da. Ajde. Znači, nastavljamo od jučer. Kaže ovako. Jednostavno trčati brže od svih ostalih. Na nesreću, sve su te zamisli bjelodano bile osuđene na propast, a posebice ova posljednja, znači što je Gabi rekla, on je mislio zavezat, što si rekla? Utege za gačice. Pa da će dovesti kombi sa sladoledom na trkaču stazu, pa će zajahati geparda, najbržu životinju na svijetu. Evo ovo vam govorimo samo da znate što znači ova njegova rečenica da su bile osuđene na propast. A pogotovo posljednje, mislim baš jahat geparda, ni u crtićima. Idemo dalje. I upravo kad se Karlo sprema odustati i sve otkazati, u njegovoj se mašti uskovitlao savršen plan. Tenisice na raketni pogon, pa to je još manja šansa nego jaha geparda. Kaže, kao prvo, kupio je najveće tenisice za trčanje koje uspio pronaći. Bile su gotovo dvostruko veće od Karlovih stopala, zbog čega je izgledao kao klaun. Kao drugo, izdubio je rupe u potplatima, znači u onom donjem dijelu cipele, tene, kako bi u njih ugradio kotačiće koje je povadio iz svojih starih autića. Kao treće, uspio je pribaviti najsnažniji vatromet koji je uspio domoći. Razrezao je tenisicama pete i u njih uglavio rakete za vatromet. Zar nećemo sad da zapaliti tenisice? Pa vjerojatno hoće. Ali na što ja razmišljam, Gabi, on je toliko domišljat i stvarno ima bogatu maštu. On bi trebao sve te svoje ideje preokrenuti u jednom drugom smjeru, ako me razumiješ. Za pomoć nekome u nečemu, a ne... Jel me razumiješ što ti hoću reći? Jer mislim, nisu mu ideje toliko loše. Naravno, neke su neostvarive. Ali je pun ideja, vidi se da je ovo dječak koji stvarno ima bogatu i bujnu maštu. I ja mislim da bi on sve ove ideje trebao u nešto korisno i pozitivno koristi, a ne u svoje prevare i laži. Ali evo idemo vidjeti jesu li mu se tene zapalile. Kaže, dok će ostali natjecatelji morati trčati koliko ih noge nose, Karlo će jednostavno pripaliti fitilje na raketama i pojuriti pokraj njih u svojim posebnim tenisicama na raketni pogon te osvojiti zlatnu medalju. Zar bi uopće išta moglo poći po zlu? Zapalit će ti se noge. Sad ćemo vidjeti. Kaže, Oh, niži si nego što sam očekivao, primijeti Lord Sok, odmirivši dječaka prvi put. Joj, pa nećete valjda i vi, zastenje Karlo. Njih su dvojica stajali na ogromnom olimpijskom stadionu u japanskom glavnom gradu Tokiju. Atmosfera je bila naelektrizirana, znači svi su bili ludi, navijali. Kaže, vijorile su se iz zastave svih zemalja svijeta. Kamere svjetskih televizijskih postaja, svako su natjecanje izravno prenosile milijardama gledatelja. Lord spusti pogled prema dječakovim ogromnim tenisicama za trčanje. Ajme, kako imaš velike noge!
Karlove su cipele bile gotovo duže od njegove visine. Nadao se da nitko neće primijetiti koliko su velike, ali to jednostavno je bilo nemoguće. Hvala na komplimentu, lorde, zato i mogu tako brzo trčati. Ma nemoj mi reći, stvarno, trčanje zapravo i nije prava riječ. Imam naime neobičan stil trčanja gdje mi se stopala uopće ne dižu s tla. Lord Sok nije mogao sakriti zaprepaštenje. Jako sam zabrinut oko ovoga dječače. Predstavljaš našu veliku domovinu na najvažnijem sportskom natjecanju na svijetu i sad mi kažeš da ti se pri trčanju stopale ne odižu od poda. U cijelom životu nisam čuo takvu besmislicu. Karlo... Mogu je reći ovu laž. Ja je trčim toliko brzo da mi ne možeš vidjeti noge kako mi se dižu. Nije mu to palo na pamet. Ali vidiš, na što mu je rekao? Karlo, moram te povući iz utrke. Ne, lorde, molim vas, osvojit ću zlato, obećavam. Pokraj dječaka prođe gorostasna prilika. Bio je to IQ Rilo, predstavnik Jamajke. Bio je najbrži čovjek na svijetu koji je tijekom karijere osvojio 103 olimpijske zlatne medalje. Hello! Pogledao je Karla i nasmijao se u sebi u bradu. IQ je krenuo ravno prema trkačoj stazi. Bolje ti je da i ti kreneš, dječače. Dječak se s mukom dok trljao do startne crte. Olimpijski sudac u službenom sakou priđe stazi sa startnim pištoljem. Zauzmite mjesta na startnoj crti, gospodo. Stazu prokraj Karlove zauzeo Ajk. Kad je čučno, još je uvijek bio viši od Karla koji stoji u punoj visini. Kako lijepo od klauna što ti je posudio cipele, šapne mu Ajk, podrugljivo se smješkajući. Karlo odmahne glavom. Očajnički je poželio tom naučitom, duhovitom, visokom muškarcu čitati lekciju. Dječak je gurnuo ruku, trkači dres, iz kratkih hlačica izvukao lukavo skrivenu kutiju šibica. Priprema! Vikne sudac. Čekat ću te na cilju sa šalicom engleskog čaja, samo za tebe, reče Ajk. Karlo pripali fitilj u lijevoj cipeli. Pozor! Karlo međutim opeće prst i ispusti šibicu prije nego li je uspio zapaliti idući fitilj. Jao, ovo bi moglo biti loše. Bang! Startni pištolj je opalio. Sportaši snažno pohrle prema ciljnoj crti. Sa samo jednom upaljenom raketom za vatromet, dok mu se druga noga vukla po tlu, Karlu je kretanje bez vijuganja bilo jednostavno nemoguće. Kaže, sudario se s jednim od trkača. Od Karlova je udarca čovjek odletio sa staze. Trkač je pao na tlo. Nekontrolirano se vrteći poput žirafe, koja je prvi put stala na koturaljke, Karlo obori još nekoliko trkača. Zatim vrteći se na jednoj nozi, kao da je izvođenje piruete u umjetničkom klizanju užasno pošlo po zlu, Karlova se druga noga u divovskoj tenisici vrtjela poput propelera, šamarajući neke od ostalih trkača po licu. Svi su popadali na hrpu. Kaže, ubrzo je samo jedan trkač bio na nogama, Ajk Jurilo. U trenutku kada se spremao proći kroz cilj i osvojiti svoju 104. olimpijsku zlatnu medalju, vatromet je u Karlovoj cipeli eksplodirao. Karlova ogromna tenisica na raketni pogon šiknula je u zrak vukući za sobom dječakovo maleno tijelo. Proletio je visoko iznad oblaka. No svatko tko visoko leti, mora nisko pasti. I to velikom brzinom. Gledajući daleko ispod sebe, vidio je Ajka Jurila kako se sprema prijeći ciljnu crtu. Ali kada je podigao pogled, Karlo mu je sletio ravno na glavu. I posve ga nokautirao. Ajk Jurilo padne na tlo, oboren poput visokog hrasta. Ostavši sjedati na njegovim leđima, dječak je samo morao ustati i prijeći ciljnu crtu. Pobjedosno podigne ruke. Gledatelji u Tokiju bili su ogorčeni. Taj maleni Britanac upropastio utrku i onesvijestio najbržeg čovjeka na svijetu. Kakve li sramote, zagrmi Lord Sok, ljutito prilazeći dječaku. Trebao bi se stidjeti, iznevjeruje si olimpijadu, iznevjeruje si Veliku Britaniju, a najviše od svega, iznevjeruje si samoga sebe. Prije nego li je Karlo uspio odgovoriti preko službenog razglasa, odjekne najavljivačev glas. Pobjednik utrke na 100 metara je Karlo Klont iz Velike Britanije.
zviždanje postane još glasnije. Prije nego li se uspio snaći, olimpijski službenici odvuku Karla na pobjedničko postolje. Uručena mu je ne samo zlatna medalja, nego još i srebrna te brončana, jer nijedan drugi natjecatelj nije uspio završiti utrku. Karlovo samodopadno lice ozareno se smiljuljilo diljem svijeta, dok su mu stotine tisuće gledatelja na stadionu i milijarde onih kod kuće razočarano zviždali. Od tog trenutka Karlo Klont postoje državni neprijatelj broj jedan. Dječak nije mogao pomisliti promoliti nos na ulicu, aha, a da ga potpuni stranci ne izvižde, a neki su ga čak gađali i trulim povrćem. Zbog toga Karlo više nikada nije mogao izići iz kuće. Mora ostati u svojoj sobi s navučenim zavjesama da mu neki bijesni prolaznik ne bi u prozor zavitlao gnjilu rajčicu. Špljas! Dječakove tri olimpijske medalje zauzele su posebno istaknuto mjesto u njegovoj vitrini s trofejima. Svake večeri, prije nego bi legao na spavanje, vješao ih oko vrata i divio se samome sebi u zrcalo. Znači, on se uopće nije promijenio. Ja sam jedina osoba na svijetu koja u istoj utrci osvojila prvo, drugo i treće mjesto. Razgovarao je sam sa sobom. To znači da sam najbolji od najboljih i da uopće nisam nizak. Zatim bi dječak sam sebe potapšao po ramenu i nastavio sjediti sam u svojoj zamračenoj sobi. On se uopće nije promijenio. Ajde, draga moja, eto, Gabi. Eto, saznali smo nešto. Saznali smo nešto, znači, pošto je ovo nastavak jučerašnje priče, saznali smo da se nije promijenio, ipak je varao na olimpijadi i dogodilo se to što se dogodilo. Visoko je letio, nisko je pao, ostao je sam, samcat, ali mi se sviđa ono što mu je rekao Lord Sock, iznevjerio si samog sebe. Ok, što si iznevjerio Veliku Britaniju i olimpijadu, Britance, ali iznevjerio si samog sebe. Što ti kažeš, Gabi, na ovu cijelu priču? Evo, imamo taman dvije minutice da malo porazgovaramo o pričici. Je li ovo lijepo što je radio? Ne, ali mislim da smo dobili ko... kako da kažem... kao neku pouku. Tako je. Kao neku pouku. Reci mi, koju pouku? Nikad nemoj varati ili će se svi ljutiti na tebe. Tako je, može i to, a i naravno, kako se ono reče, istina uvijek iziđe na vidjelo. Naš, nije lijepo lagati jer sve te laži se kad tad saznaju. Znači, istina uvijek iziđe na vidjelo, prije ili kasnije, može to biti za 5 godina, ali iziđe na vidjelo. Prvo, nije trebao uopće biti toliko natjecateljski raspoložen samo zato što je niži. Kakve to veze ima zato što je niži od ostalih? Ne možemo u svemu biti najbolji. Svaki u nečemu dobar, jel tako? To smo čak i više puta pričali kroz Miralicu pričalicu. Svaki je za nešto stvoren. Ne možemo ni ribu natjerati da se penje u stablo, jel tako? A ne možemo ni majmuna natjerati da pliva kroz rijeku. Znači, ovaj će se super penja na stablo, ribica će super plivati kroz potok, rijeku ili more. Što hoću reći uspoređujući sa životinjama, svi smo za nešto stvoreni. I on nije trebao biti, pa na neki način, iskompleksiran radi svoje visine, treba je samo naći on u čemu je talentiran. Jel se slažeš sa mnom? Da, evo ima jedan talent. Koji? On nikad ne odustaje da je on najbolji. On uvijek govori ja sam najbolji, ja sam najbolji, osvojio sam ovo iako me svi brže na svijetu. Ali to je malo, to je taj njegova, i dosta je, ne znam jesi li primijetila, i sebičan je i oholje na jedan način, što znači samo on naj, on je najbolji i samo misli na sebi. Što je žalosno, Karlo se nije promijenio ni nakon što mu je cijela Velika Britanija digla pozdrav i što nije više mogao proviri nosom kroz vrata kuće, jer su ga svi izrugivali, gađali trulim bočem, on i dalje ostao isti. To je isto velik problem, što se nije uspio, nije shvatio on. Mi smo shvatili pouku, shvatili su i naši gledatelji, ali je žalosno da on na kraju nije shvatio da se zapravo možda trebao promijeniti. A govorim, već sam ono spomenula dok smo čitali, jako je maštovit i trebao je sve te svoje ideje iskoristiti u nešto pozitivno i drugo. Jer se slažeš ti sa mnom? Da.
draga djeco, kroz život ćete, puno će ljudi proći kroz vaš život i prijatelja i prijateljica, ali ostaće oni koji vide vaše prave vrijednosti. Tako nemojte ići za Karlovim primjerom, nemojte lagati, nemojte spletkariti, nije bitno i kad se neđe natječete, nije bitno ni pobjedi, bitno je sudjelovati. Jer mnogi uopće nemaju ni priliku sudjelovati u takim nekim stvarima. Nemamo više vremena, hvala vam što ste i danas bili s nama, što ste s nama dovršili ovu priču. Ja se nadam da vam se svidjela. Evo, ponavljam još jednom, nemojte biti ko Karlo, a što ćemo sutra čitati, budite s nama pa saznajte. Bok! Bok!